Uredan. Kakav? Zagreb. Šef, pa se želimo pisati. Želim. Evo. Dolje, ovo je sve ploče za pisanje. Slobodno piši. Uredan. Bravo. Uredan. Dobar dan svima. Evo, svjedočili ste povijesnom trenutku otvaranje radova na U-Bahnu. Kao što znate, Milan Bandić je prije 4 dana najavio da je ovo najveći prioritet u gradu Zagrebu, da će ostvariti ovo prije Manhattana i ničim izazvan je spomenuo ovaj projekt. Kako ja radim duplo brže i duplo bolje od njega, proveli smo javni natječaj, izabrana je tvrtka BM365 i kumovi JDOO, koja je isto osnovana toga istog dana i dobili smo veliki posao. Na tom poslu ćemo moći zaposliti sve koruptoljupce, sve koji su zainteresirani raditi, jer ovo će biti ogroman posao. Ovdje će se ući u tunel i izaći će se u blizini Britanca, ako uspijemo to pogoditi. Zbog prepreka ćemo dobiti puno aneksa ugovora, kao što su potpisani brojni aneksi na rotoru, na žičari i na svim ostalim velikim gradilištima. Ovo je prva kockica koja je zdrobljena za početak radova. Mi smo dobili informaciju, dakle, da će ona napraviti jedno veliko iznenađenje, s obzirom da smo mi rekli da će ovdje izaći U-Bahn, da će ga produžiti skroz do Maksimirske šume. Tako se jučer na Bukovačkoj otvorila već rupa sama od sebe kako bi se ispunilo njegovo obećanje. Dakle, evo, kao zastupnik u skupštini moram reći da mi je užasno žao što Zagrepčani za gradonačelnika imaju čovjeka klauna koji neprestano obećaje radove koji nikad neće ispuniti, koji neće izvršiti ili mu za njih treba 10, 15, 20 godina, a radovi poskupljuju otprilike 3 puta u odnosu na one iznose za koje su obećani. Stoga pozivam građane da mi daju glas na sljedećim izborima, da me izaberu u Hrvatski sabor kako bi tamo mogao inicirati 3 velike promjene. Prva promjena će biti promijeniti zakon o lokalnoj i regionalnoj samoupravi kako bi na sljedećim lokalnim izborima mogli dokinuti lokalne šerife. Druga promjena će biti postrožiti zakon kojim će svi koji su zabrezli u korupciju, koji imaju potvrđene optužnice, biti onemogućeni da se javljaju na sljedeće izbore. I treće, naravno, promijenit ću zakon o gradu Zagrebu. Dakle, ne samo da ćemo napraviti zakon o obnovi grada, nego mi moramo promijeniti zakon o gradu Zagrebu koji niti jedna vlast do sada nije mijenjala od kad je donesen u Saboru. A to je važno da bi se grad Zagreb mogao početi razvijati i da bi mogao doći na pozicije slične onim gradovima, metropolama u srednjoj Europi gdje i mi pripadamo.